U ovoj vrtlarskoj radionici by Pevex pokazat ću vam kako pravilno posaditi voćku koja je ujedno i ukras u vrtu. A takav način sadnje zahtijeva malo drugačije uvjete. Bitan korak kod sadnje voćaka je odabir sunčanog položaja, jer sve voćke vole sunce. Rupa za sadnju mora biti šira duplo od korijena same voćke. Kako sam za sadnju odabrala voćku višnje, potrebno je osigurati drenažni sloj jer ne voli zadržavanje vode oko korijena. To ću učiniti dodavanjem šljunka na dno sadne rupe. Voćkama je u početnoj fazi rasta važno osigurati kvalitetno vrtno tlo. To je najbolje učiniti postojećim tlom i mješavinom vrtnog komposta. Kao i u životu i našoj voćki je potreban oslonac. Zalijevanje je ključno u prvoj godini rasta, naročito za vrijeme velikih ljetnih suša. I za kraj zapamtite, drenažni sloj je najvažniji korak u ovakvom načinu sadnje voćaka. Iako ćemo na plodove pričekati 3 do 5 godina, isplati se.